što bi mogao biti razlog iz kojeg premijer ne smjenjuje Franu Barbarića sa čela HEP-a, da koalicijski partneri su počeli otvorene stupe poput gospodina Pupovca i HEP-a kada treba otići? Pa zanimljivo je uopće da je premijer voljan toliko dugo tolerirati neke ljude koji očito su umočeni u nešto što je u najboljem ruku u sivoj zoni poslovanja. Znači, ja sad ne mogu vam govoriti o tome, mogu samo nagađati da sam zločest. Rekao bih da premijer očito ima neke vlastite koriste ili interese ili ga neko ucjenjuje, ali nisam zločest pa to neću reći. Reći ću samo da je Plenković možda uvijek tvrdoglav u branjenju neobranjivog, nije prvi put. Znači, branio je i različite ministre i druge dužnosnike koji su na kraju ipak morali otići. Otiče i gospodin Barbarić, ali vjerojatno onda kad Plenkoviću to bude odgovarao.